dan svima. Najprije da izrazim zahvalnost premijeru Golobu na pozivu danas ovdje u Brdu kod Kranja, gdje smo imali radni susret zajedno sa našom ministricom vanjskih poslova, ministrom vanjskih poslova i cijelim izaslanstvom. I bila je dobra prigoda da stavimo u fokus teme koje su dio mozaika aktivnosti koje povezuju Hrvatsku i Sloveniju. Najprije želim kazati da mi je drago da nastavljamo odličan dijalog sa Slovenijom, evo i u mandatu premijera Goloba, da želimo unaprijediti hrvatsko-slovenske odnose, učiniti ozračje u našim odnosima još bližim, još prijateljskim i na dobrobit naših naroda i u cilju rješavanja otvorenih pitanja, ali i unapređenju i političke, i gospodarske, i sektorske suradnje, a ovdje su posebno važne teme energetike i borbe protiv ilegalnih migracija u kontekstu različitih kriza s kojima smo suočili proteklih godina. Želio bih na početku kazati da sam zadovoljan da je već u 7. godini mandata u Hrvatskoj niti u jednom trenutku odnosi sa Slovenijom nisu bili bilo kakav politički problem. To je po meni možda notorno sada nakon 7 godina, ali je veliko postignuće u odnosu na ozračja koja su nerijetko opterećivala odnose između Hrvatske i Slovenije u prošlosti.